No vratimo se mi na temu. Prije nekoliko dana obilježena je žrtva grada Vukovara. Ovim putem želim se zahvaliti svima onima koji su došli u grad Vukovar, koji su odali počast svim nevino stradalim hrvatskim braniteljima i civilima, 2717 žrtava, koji su prevalili 500, 1000 i više kilometara, došli iz cijele Hrvatske, Bosne i Hercegovine, iz dijaspore, unatoč lošem vremenu i poklonili se žrtvi Vukovara. I ovim putem jedno neizmjerno hvala onom običnom hrvatskom puku koji bez obzira tko je na vlasti pokazuje da mu hrvatske svetinje niko ne može oduzeti i nitko mu ne može izbrisati memoriju o stvaranju hrvatske države. Hvala im još jedanput svima na tome. Nažalost, 18.11. nismo mogli vidjeti u koloni sjećanja nikoga od predstavnika srpske zajednice, kako zamjenika gradonačelnika iz redova SDSS-a, tako i njihovih vijećnika i ostalih političkih predstavnika s područja grada Vukovara. Iako je već 24 godine prošlo od mirne reintegracije. Ali smo mogli vidjeti Milorada Pupovca dan prije 17.11. kako baca vijenac u Dunav, kako on kaže, za umrle i poginule u Domovinskom ratu pripadnike srpske zajednice. Pa si postavljam pitanje, kome je to Milorad Pupovac 17.11. u mjestu najvećeg stradanja hrvatskog naroda u novijoj hrvatskoj povijesti baca vijenac? Baca onima koji su bili kolovođe velikosrpske agresije u gradu Vukovaru, koji su de jure bili civili, a de facto naoružavali svoje susjede, svoje prijatelje kako bi dizali velikosrpsku pobunu protiv Hrvatske. Kako u gradu Vukovaru, tako i u Osijeku i niz drugih gradova diljem Hrvatske. Njima Milorad Pupovac baca vijenac i njima se on klanja. To bi vam bilo kao da danas službena njemačka politika ode u Auschwitz i da položi vijenac sa njemačkom trobojnicom poginulim vojnicima logora Auschwitz, Nijemcima koji su poginuli prilikom čuvanja tog logora. Na najvećem mjestu hrvatske tragedije se dozvoljava da oni koji su bili za stvaranje Velike Srbije, da se njima polaže vijenac, da se njima klanja. I ovo je sramotno. Ali još sramotnija izjava premijera Plenkovića, koja je nakon prošla ispod radara, na pitanje novinara, je li prikladno da Milorad Pupovac ispred SDSS-a 17. studenoga baca vijenac u Dunav u spomeni na srpske i na hrvatske žrtve, premijer Plenković govori, bitno je da predstavnici Srba u Hrvatskoj, a njih u Saboru predstavlja SDSS, iskažu poštovanje prema žrtvi Vukovara. I mislim da ćemo se s time svi složiti. Međutim, dalje ističe, to što izražava i poštovanje prema Srbima poginuli u Domovinskom ratu je nešto što razumijemo i poštujemo. E pa moj premijeru, mi to ne možemo razumjeti. Prema kojim Srbima se izražava poštovanje? Milorad Pupovac sigurno nije položio vijenac za onih nekoliko tisuća Srba koji su branili Hrvatsku, a bilo ih je 20.000 po pokazateljima, nego onima koji su planirali velikosrpsku agresiju na Vukovar. I vi to dozvoljavate kao čelni čovjek hrvatske vlade i to odobravate i time dajete jasno do znanja SDSS-u i tom mirotvorcu Miloradu Pupovcu da može izjednačavati povijest i da može izjednačavati žrtvu i agresora pod krinkom bratstva i jedinstva. Evo, bez obzira na neriješen rezultat, Hrvatska će biti šampion, zato što i na kojoj utakmici moramo imati vjeru da smo najbolji na svijetu. Ako smo u Rusiji bili drugi, ne vjerujem da nećemo biti ovaj put prvi. Znači, nadu ne smijemo gubiti i zajedništvo koje imamo oko reprezentacije, ali koje smo imali u Domovinskom ratu. Ja bih samo ovdje krenio sa onim što sam jutro spomenio, da je besmisleno da je danas stavljen na dnevni red u 3 sata poslije podne proračun. Ja ovom prilikom, evo, potpredsjedniče, i predlažem da jednostavno nađemo rješenje da proračun bude zbog najvažnijeg dokumenta kojega donosi Hrvatski sabor, a to je na razini godine državni proračun, da se povuče danas i da bude točka dnevnog reda ujutro u 9.30 da počnemo sa državnim proračunom, jer jednostavno javnost i naši građani
svi su zainteresirani oko proračuna, toga bitnog dokumenta, ja mislim da taj prijedlog prihvatili svi saborski klubovi, svi saborski zastupnici jer je besmisleno u večernjim satima raspravljati o proračunu. To je evo kao jedan razuman prijedlog da se ujutra krene sa proračunom, sa raspravom oko proračuna kojega će Vlada predložiti nama saborskim zastupnicima. Kad sam rekao oko hrvatske reprezentacije, onda prije neki dan sam toliko bio razočaran kad sam vidio da hrvatski vojnici koji idu u misiju dva puta se postrojavaju, to je demotivirajuće, to je izrugivanje sa hrvatskom vojskom, pa sam usporedio, a i sad ću usporediti koliku sramotu radi hrvatskom vojniku na kojega hrvatski narod mora biti ponosan, hrvatski vojnik koji je na zajedništvu, ponavljam, u Domovinskom ratu i livi i desni i centra, svi smo išli u Domovinski rat da bi oslobodili našu domovinu, da bi se demokratskim putem birao ovaj Sabor, međutim, da se postroji ministar obrane, da postroji dva sata vojnike, njihove obitelji koje stoji, a nakon toga da dođe vrhovni zapovjednik. Zamislite da je tako bilo u Domovinskom ratu, da je Gojko Šušak postrojio pripadnike hrvatske vojske, a nakon njega dr. Franjo Tuđman, koliki bi to imalo efekat na motiv hrvatskog vojnika, na nas hrvatske branitelje. Pa ne može ministar obrane ponižavati dostojanstvo hrvatskog vojnika. Bez obzira koja je politička opcija, vrhovni zapovjednik je vrhovni zapovjednik. Narod je izabrao vrhovnog zapovjednika. Pa to je sramota, to je izrugivanje sa hrvatskim vojnikom koji mora biti glavni faktor sigurnosti u Republici Hrvatskoj. I onda mi smo oni koji smo prvi da ćemo mi u Europi, u Europskoj uniji, obučavati ukrajinsku vojsku. Ko će obučavati? Biće feldmaršal Ante Bačić Baća. Ko će obučavati? Jedino pod tim uvjetom, možda bi on. Zašto bi mi to radili? Hrvatski vojnici, vojnici koji se borili u Domovinskom ratu, te vrijednosti imamo, taj sustav imamo, a zbog čega bi mi bili oni koji će biti oni koji će obučavati vojsku, jedini u Europi se mi našli. Jedini mi stavljamo metu sebi na Hrvatsku, kao moćna sila smo nekakva. Hrvatski vojnik je, istina, o hrvatskom vojniku treba pričati. Hrvatski vojnik je pobjedio u Domovinskom ratu goloruk. Nije bilo puno pomoći. Nije bilo puno pomoći, vjerujte mi, nego je bio embargo. I da mi budemo ključna meta u ovome ratu. Da pomoći, humanitarno pomoći. Još davati jamstva, ko će dati jamstva novčana nama za Banovinu? Treća zima, naši su ljudi u kontejnerima. Hoće ti ljudi, građani, isto dati jamstvo? Ako vlada daje jamstvo, daju i ti ljudi jamstvo za taj novac. I mi se prvi nađemo u tim uvjetima. Da mi uvjetujemo načine u ovome ratu Ukrajine, u ratu Ukrajine i Rusije. Znači, još jednom ponavljam, da ovaj proračun danas, zaključno ću reći, povučete, je li ovo sramota, izrugivanje, uglavnom sa građanima Republike Hrvatske, a izrugivanje sa saborskim zastupnicima koji su ovdje izabrani. Povučite proračun, ujutra nastavno sa proračunom, nakon utakmice hrvatske reprezentacije u 3 poslije podne početi sa proračunom, a 50 je prijavljenih je izrugivanje sa Hrvatskim saborom. Aha.